Ustav županije Zapadna Hercegovačka kao i deklaracije o ustavno-pravnom položaju naše županije, danas se pred nama nalazi nacrt zakona o odlukama županije Zapadne Hercegovačke. Ustavni temelj za donošenje ovog zakona sadržan je u članku 26 Ustava županije Zapadne Hercegovačke, kojim je predviđeno da Skupština županije Zapadne Hercegovačke donosi zakone i ostale propise za provedbu ovlasti županije. U članku 12 točka A Ustava predviđeno je da županija u ostvarivanju svojih ovlasti poduzima sve potrebne mjere zaštite ljudskih prava i sloboda. Sad ne čitam do kraja. Članak, ja ću probati biti kratak i jasan i ovdje obrazložiti ove neke novine što mi predviđamo u ovom zakonu. Kao podloga za izradu ovog zakona poslužio je državni zakon o udrugama koji je doživio kakve takve izmjene odnosno na ovaj federalni po kojem smo dosta postupali, kao i pojedina pravna rješenja iz zakona o udrugama Republike Hrvatske. Pa ću ja samo evo ukratko navesti par novina koje mi predviđamo u ovom zakonu. Znači sada, evo na primjer članku 6 kod ciljeva djelatnosti izvješća udruga predviđamo da su udruge dužne dostaviti primjer financijskog izvješća nadležno županijsko tijelo u čije područje ulazi praćenje stanja oblasti na koji se odnosi djelatnost udruge i ministarstvo pravosuđa i uprave županije Zapadne Hercegovačke, a najkasnije do 30. dana tekuće godine za prethodnu poslovnu godinu. Znači, sve udruge koje rade sukladno svim pozitivnim zakonskim propisima na kraju svake godine moraju izraditi financijska izvješća i ta ista izvješća dostaviti FIA-u. I ne vidimo razlog zašto ne bi i dostavio ovih navedenim ministarstvima. Također, kod osnivanja udruge predviđamo tko ne može biti osnivač udruge, kao i osoba koja ne može biti ovlaštena za zastupanje i predstavljanje udruge. Nadalje, uvodimo mogućnost da udruge, da se s udrugama sklopi na temelju javnog poziva, odnosno natječaja zaključe ugovori s udrugama o provođenju programa i projekata od javnog interesa. Ovdje će Vlada na prijedlog ministarstva pravosuđa uprave donijeti uredbu kojom će se urediti kriteriji za izradu provođenje programa i projekata od javnog interesa. Također, propisujemo obvezu da je udruga sada dužna voditi popis svojih članova. Popis članova može se voditi elektronski, to uopće ne mora biti neki specijalan skup program, može biti jedna Excel tablica gdje će se taj popis sadržavati ime, prezime, odnosno naziv člana s adresom prebivališta, boravišta, odnosno sjedišta u kojoj je riječ o pravnoj osobi, datuma pristupanja, broj pristupnice udruge, vrste članstva udruzi, sukladno statutu i datum prestanka članstva u udruzi. Nadalje, prilikom podnošenja zahtjeva za registraciju, ovdje malo proširujemo koja je dokumentacija potrebna priložiti uz zahtjev. Također, uvodimo novinu kod financijskog poslovanja udruge, znači naziv članka 33, gdje predviđamo sada da se na imovinu udruge može provesti stečaj. Zašto da ne, kad je udruga pravna osoba. Što se tiče unutarnjeg nadzora, ovdje sad predviđamo znači da se, ako se utvrde nepravilnost u provođenju statuta udruge, svaki član udruge ili nadležno tijelo udruge dužni su na to upozoriti skupštinu. Ako se upozorenje ne razmotri na sjednici skupštine u roku 30 dana od dana dostavljenog pisanog upozorenja i nepravilnosti na otklone, član udruge i u nadležno tijelo udruge mogu podnijeti tužbu Županijskom sudu u širokom rijeku. Jedna sasvim nova novina koju mi uvodimo, ovdje dajemo ovlasti Županijskoj upravnoj inspekciji Ministarstva pravosuđa uprave koji će provoditi nadzor na rad udruge registrirane sukladno ovom zakonu, a koja će se odnositi znači, taj nadzor na sljedeća pitanja. Prijavio je udruge izrade dopune statuta, ciljeva, djelatnosti, naziva, adrese, sjedišta, osoba obavezna za predstavljanje zastupanja i prestanak rada udruga. Koristi udruga u pravnom prometu podatke koji nisu upisani u registru, što je se znamo do sada odraditi. Koristi udruga naziv koji je upisan u registar. Održavaju se sjednice skupštine udruge u skladu sa statutom. Dostavlja udruga financijska izvješća ovim tijelima koje sam malo prije napomenuo. Vodi li udruga popis članova udruge na način propisan novim zakonom i jesu udruge prestala djelovati u skladu sa člankom 39 ovog zakona, to je prestanak rada. U postupku, ako inspektor utvrdi znači neke nepravilnosti, može naložiti sljedeće mjere. Naložiti otklanjanje utvrđenih nedostataka ili nepravilnosti u utvrđenom roku, te izdati obvezni prekršajni nalog ili podnijeti zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka. Ako udruga ne postoji po nalogu Županijske upravne inspekcije, u registru udruga će po zahtjevu upravne inspekcije zabilježiti zabilježba te činjenice. Iz dosadašnjeg iskustva udruge su
ponovno samo bio aktivni kada bi se objavio neki javni poziv u natječaj, pa svi oni trče da izrede ta izrada vijesa udruga, kako bi se mogli prijaviti na taj javni natječaj, mi kad bi vidio izbijem svih sprava da, na primjer, skupština je održana i da je mandat istekao tijelima upravljena, mi nismo njima mogli zabraniti izdavanje izvadaka, na ovakav način želimo to jasno i precizno definirati. Ukoliko se rok od 60 dana postupi po nalogu iz stavka 2.a ovog članka, ministarstvo će donijeti rješenje o prestanku rada i brisanju udruge iz registra po službenoj dužnosti. To je znači novina. I sada više ne dužim, previše malo ću se osvrnuti na prijelazne završne odredbe. Znači, ukoliko ovaj zakon stupi na snagu, udruga koja je registrirana prije stupa na snagu ovog zakona dužna je podnijeti zahtjev za preregistraciju u roku od 12 mjeseci od stupa na snagu ovog zakona. Znači, ovdje ostavljam rok od godinu dana, to je 12 mjeseci da se udruge sve preregistriraju sukladno novom zakonu. Ako udruga koja je registrirana prije stupa na snagu ovog zakona ne podnese zahtjev za preregistraciju u ostavljenom roku, po sili zakona prestane sa radom. Što se tiče plaćanja propisane pristojbe, ovdje za svaku preregistraciju oslobađamo udruge plaćanja pristojbe, osim za one kojima je istekao mandat kod tijela uprave, će dati platu pristojbe 100 maraka za upis promjena. Što se tiče donošenja podzakonskih propisa, Vlada županije će na prijedlog ministarstva roku od 90 dana od dana stupanja na snagu ovog zakona donijeti uredbu o kriterijima i uvjetima za izradu i realizaciju programa projekata od javnog interesa. Također će ministar pravosuđa i uprave županije donijeti će roku od 60 dana od dana stupanja na snagu ovog zakona pravilnik o obliku i sadržaju obrasca registra udruga, način upisa i vođenja registra, način podnošenja i obrasca zahtjeva za upis promjene u registar, način vođenja zbirke isprava, čuvanja registra, izdavanje izvoda iz registra, kao druga pitanja, znači na upisu i vođenja registra. I što se tiče prestanak primjene federalnog zakona udrugama i udruženjima i fundacijama, on stupa na snagu, on prestaje se primjenjivati danom stupa na snagu ovog zakona, osim pravilnika o načinu vođenja registra udruga i fundacija, stranih međunarodnih i nevladinih organizacija. Zašto ova odredba? Pa zato da ne bi stalo, znači, to, na primjer, to izdavanje registra dok ovaj zakon stupi na snagu, dok ministarstvo pravosuđa uprave ne donese pravilnik o načinu vođenja registra. Evo, to je ukratko moje izlaganje. Nadam se da ste svi pročitali ovaj zakon. Ako imate dio kakvih pitanja, stojimo na raspolaganju. Znači, osnovni cilj donošenja ovog zakona je uvođenje transparentnosti i zakonitosti rada u udruge. I mogu vam samo jednu informaciju reći da sa današnjim danom u našoj županiji ima registrirano aktivnih 1084 ljudi. Hvala lijepo. Hvala ministre, evo neke su već ustali. Da smo se baviti, izvolite. Pročitao sam nacrt. Prvo pitanje će li ići javna rasprava? To me zanima, pohvaljujem. Pohvaljujem onda proceduru donošenja zakona. Ovako se to radi i siguran sam da ćemo dobiti najbolji mogući zakon. Nadalje, imam ja tu sad sporno mi nešto članku 5, članku 6, članku 9, tako da ja nisam ja tu amandmane radi, jer bit će javna rasprava pa ćemo ići tako. Međutim, ono što mene brine, općenito kod rada tih udruga, i otvorit ću jednu sad posebnu temu, i možete li mi reći hoće li to ovaj zakon spriječiti. A to je zloupotreba sredstava za financiranje i zapošljavanje osoba s invaliditetom. Dakle, vidio sam ja, stvarno mislim da je ovo već sad dobro. Vidio sam da u odnosu na federalni mi uvodimo i tako dalje, to je dobro. Međutim, ono što mene zabrinjava je zloupotreba sredstava. E sad, nažalost, to se zloupotrebljava onda gdje se najmanje smije, mislim, ne smije se nigdje, ali pazite, na osobom se ovdje, to je posebna priča. Ja ću sada pokazati jedan članak i molio bi gospodina Mandića da, evo on, ako može obrazložiti o čemu se ovdje radi, ja neću implicirati ili on točno ili ne, ali se vi navodite ovdje. Kaže ovako članak, restoran federalnog zastupnika dobio 75.000 za poticaj zapošljavanja osoba s invaliditetom, a njih nigdje kaže. E sad, piše da je restoran Gurman, da su ljudi išli, da su provjeravali da osoba s invaliditetom nema nigdje,
75.000 je iznos novca koji je u vlasništvu te maksa do ovo, mislim da ga bolje znate od mene, kad se vaše ime ovdje veže. Sad ovo je nešto na što se ja ježim. Znači, ovo je nešto od čega meni muka dolazi. I baš me zanima što ćete reći na ovo. Jer ja nisam čuo da ste se vi ogradili ili ne ogradili na ovu temu. A vas pitam jer imam informacije za druge udruge na području naše županije da se slično radi, ali ne želim imenovati dok ne provjerim. Hoće li se ovim zakonom ovo spriječiti, ako se ovo dogodi? Jer ovo je strašna zloupotreba sredstava, strašna zloupotreba, mislim što reći, osoba s invaliditetom. To je nešto posebna kategorija. Tako da, evo, molio bih gospodina Mandića. Imate što odgovarati. Ja pitam je li ovaj zakon sprečava ovo ako se to dogodilo. A vi najbolje ste upoznati, jel se dogodilo i ako je se dogodilo, onda nam recite jel to sprečava sad. Zato postoji institucije koje su već provjerili. Ja vas pitam, pa vaše se ime navodi. Mene da neko ne vede u ovakvom članku, ja bi prvi ovdje izašao, ne bi trebao, niko pita. Ja bih rekao, ljudi, nije ili je. Pazite, vi ste u federalnom domu naroda, vi nas predstavljate. I meni nije sve jedno da čovjek koji mene predstavlja gore, da ovakvi natpisi stoje. Meni ovo nije imalo sve jedno, gospodine. Ja ne znam vama sve jedno, vama ako je sve jedno svaka čast. Meni nije. Razumjeli smo pitanje. Ne, nije, pa neće čovjek da me govori, želim me zajedno, sad znam zašto ne govorim. Ono ne treba to govoriti, nije za ovom govoriti. Postavio sam dva pitanja, jedno sam postavio gospodinu Laziću, jedno sam postavio vama. Neću dobiti pismo, jer mene sad zanima. Ko si ti? Ja sam zastupnik ovdje koji pita pitanja u ime naroda. Ko ste vi? Ko ste vi? Ko, vi ste zastupnik. Pa jel govorite vi u ime naroda? Pa obrazložite ove stvari. A ja imam nešto porašaka nekih džepnih institucija već ovdje. Ne znam ja bilo institucija od kada. Ne znam ja bilo institucija od kada. Ja sam dosta zabrnut radom institucija. Već sam jednom premijeru. Ovo vam pričao i direktno, sad ću direktno. Kako vam je vaša poliklinika? Dobila novac. Dobila natječaj za ono, za sistematske preglede koje rade domovi zdravlja. Pa vi tu sjedite. Nije ovo tema. Kako? Objasnite, molim vas. Ajde, molim vas, objasnite. Kako vi možete dobiti 3 natječaja za isti posao koji rade domovi zdravlja? Ti ne znaš što je javni. Ja ne znam što je javni natječaj. Pa ja znam što je fiktivni natječaj. I znam što je kad neko povisi cijenu, a vi je onda dogovorite koliko ćete i onda vi dobiti. Držite se, evo, vreda, ja moram u dokumenu, a da vidite nema šta ovo. Ministar će govoriti, a to je bila druga tema koja... Nije, ovo je tema udruga. Mi sada radimo na... Znači, mi sad izglasavamo nacrt zakona koji treba spriječiti ove. Znate, sad vi ste pozorili, ministar će govoriti, nije... A upozorio sam, ali imamo tu prije, čovjeka koji se spominjamo. Ne znam, imamo. To će neko... Ja mislim, vi ste tom sami svi. Sve ste vi. Ne znam. Naravno, ministar je uvođen. A što se tiče udruga, znači, ako želite u ova tri članka, znači, nadzor na namjenski korištenje i raspolaganje sredstava udruge obavlja tijelo udruge određen statutom. Znači, udruga dužna je dovoditi poslovne knjige, sastav financijska izvješća sukladno zakonima koji uređuju računovodstvo i reviziju. Ovdje smo upravo zbog toga dali mogućnost da svakom članu udruge ako vidi kakve nepravilnosti može pismeno upozoriti skupštinu. Skupština se mora po to pitanje očitovati. Ako se skupština ne očituje, može uputiti tužbu u stvari se razumije. Skupština udruge, a također upravni inspektor ima svoje ovlasti. Znači, ako je... Ok, evo, ja mi je nadam se da se bi jasno. Da li se možda još neko pojavlja? Znači, ako sam dobro shvatio, udruga treba sama sebe prijaviti, odnosno član skupštine udruge, znači sama sebe, ili potpred tužiteljstva. Molim? Ne. Ne? Sad ću. Jer ja shvaćam da neke stvari trebaju se sam koncert pokrenuti, ali neće. Dakle, mene zanima što sad učiniti da to preventivno spriječi. Shvaćam. Ja sam malo predstavljeno da mi povećamo transparentnost. I slažem se da jesu.
Slažem se da je, samo je pitanje u koliko je mjeri. I na koji način to vidjeli smo, ovi federalni propisi to ne sprečavaju nikamo. Jer da sprečavaju, onda ne bi se događalo ovo što se događa. Ali mene sad zanima, mi jesmo, stvarno jesmo na pet, ja se slažem, ja pohvaljujem ovdje stavno. Ali me zanima u kojoj mjeri, jer meni nije dobro. Udruga je dobro, jer član će li jako, šta će? Neće. Pa zato što je dobio novac, možda je dobio dio novca. Razumijem? Znači nije mi drugo na... Drugo će. Zašto član udruge neće prijaviti svoju udruge? Možda taj drugi nije drugo, evo, ministar će odgovoriti. Ministar treba odgovoriti ljudima. Znači, prezentirao se ova novine, uvodimo upravnog inspektora, uvodimo mogućnost članu, znači udruga čini tri ili više osoba, može i biti 10. Ja vi pomeni poicirate da svih deset nepošteni ljudi će svat udrugu da bi izvlačao neke novci. Ne mora znači da će ti 10 već koliko ljudi bi biti. Također postoji i sada, u sadašnjem zakonu, ljubav zakon, da svako ministarstvo znači obavlja nadzor na grad udruga u ono djelatnost koje ne spada. I ovdje su isto tako uvijek, možda sam zaboravio spomenuti, znači našu upravu za inspekcijske poslove. Mislim da imamo dovoljno alata za borbu protiv svih ovih korupcija koji postoje. Hvala. Zahvaljujem. Replika i dva put je maksimalno replika. Zahvaljujem. Dakle, ovdje narod mora jednu stvar znati. Meni je to iznimno važno. Kada kažete uprava za inspekcijske poslove, pa znate ova pitanja što sam pitao za pretovarne stanice? Znate kad sam zvao upravo za inspekcijske poslove? Ima 4 godine. Ti ljudi ništa ne rade. Tako je da će sustav sam od sebe nešto uraditi, ja to više ne vjerujem. Ja svoj možda nekad djelam. Sad ne vjerujem. U stvari ne da ne vjerujem, znam da neće. Tako da mene su zanimali ovi drugi mehanizmi i drago mi zbog tog inspektora, ali nadam se da će biti časno, pazite o kakvim se tu sredstvima može raditi. Zahvaljujem. Uglavnom, pohvaljujem vam, ali bit će javna rasprava. Zahvaljujem. Da li se možda još netko javlja? Aha, može, izvolite, nisam vidio, 10 hvali. Ovdje je kolega Pantić iznio neke stvari koje su, mislim da je potrebno ih pojasniti. Govorilo se o natječaju za liječničke preglede nastavnika u osnovnim srednjim školama na području županije Zagorsko-hercegovačke. Ja kao predsjednik Vlade, pošto nema ministrice ovdje da može o tome, ministarstvo obrazovanja je raspisalo javni poziv. Na taj javni poziv je bilo dozvoljeno svim institucijama koje se bave poslovima koje su tamo tražene, znači preglada ljudi, mogu se prijaviti i za jedna privatna i jedna javna ustanova su dobile te preglede. Ja neću vas u to kako, znači zakon o javnim nabavkama je specifičan, ja sam točan i to je znači na temelju tog zakona i dodijeljen ugovor. Tako da ne bi ostalo, pošto vidim da se snima, pa bi da radi javnosti, radi svega, da se zna, da ne bi ovdje neko ispalo da je nešto to rađeno mimo zakona, mimo pravila. Znači nikome nije bilo zabranjeno da se prijavi, sve poliklinike na području županije, a i van područja županije se mogli prijaviti, znači nema ograničenja javne i privatne, da li su neke prošle, nisu prošle ili zašto se nisu prijavili, to je njihova stvar. Evo, samo radi pravilnog informiranja javnosti, pa i vas zastupnika, da ne bi ostalo nešto nejasno, odnosno nedorečeno. Znači, kompletna procedura je provedena sukladno zakonu o javnim nabavkama, provedeno sve i postupljeno sukladno potpisano ugovor. Zahvaljujem. Otišli smo ovaj teme. Ne, dva puta sam replicirao ministru, ja imam pravo replicirati na govor, ne znam, govor. Šta ćete reći? Pa imam pravo reći, ja ću reći to na što ćete, rećete mi vi reći što ću reći. Pa reću ono što imam reći, ja moram se referirati. Ne, ne možemo tako, pa ja se moram referirati na ovo. Čovjek je iznio to, ja sad ne smijem iznijeti svoje viđenje, jel? Na koji način? A što ste mu dozvolili da govori? Pa ja imam antenu. Niste mu trebali dozvoliti da govori. Vama nešto što ste vidi
Molim! Već ste prije zlopotrebili govornicu, pričali ste... Ne, ja imam pravo, replicirat sada predsjedniku vlade, u poslovniku. Ja vas molim da repliciram. Imam pravo. Imam pravo svakom čovjeku dva puta replicirati po poslovniku. Da, znači predsjednik skupštine vodi dnevni red i odgovoran je za sjednicu. Ja vidim da ovo nije točka dnevno, nije točka... Pa zašto ste mu dozvolili da govori? Ima, pa sam prije dozvolio. Pa nemojte mu dozvoliti onda, pa dozvolite mi da završim. Pa dozvolite mi onda da završim što sam imao reći. Ne možete mi ostaviti sad... Već ste rekli i više... Ne, nisam ja rekao. Nisam ja rekao što sam više, ja sam premalo rekao. Ne, dozvolili ste predsjedniku vlade da govori o ovoj temi, molim vas da dozvolite i... Prije toga sam dozvolio vama, ne znam šta ćete reći. Molim vas, dozvolite mi da završim temu. Ja vas molim. Gospodine Leko, vi vodite sjednicu? Jel vi vodite otud sjednicu? Ako vi otud vodite sjednicu, stanite gore, molim vas. Neću sjest, nema šanse. Ljudi, dozvolite mi da završim temu. Ako ste dozvolili predsjedniku vlade, dozvolite i mi da završim. Prije sam vama dozvolio, pričali ste nečemu što nije. Ne, ali ja nisam o to rekao, rečeni su čovjek jer je pričao 5 minuta. Dozvolite mi da završim. Pa mislim, dozvolite, ja sam to spomenuo, on je se na to nadovezao, objasnio sve živo što ima objasnio, pa imam i ja nešto da reći. Nije točno, nema, opće se držati nadzor za... Možete. Ne, ja imam pravo, ako baš hoćete i se ne isprava krivog navoda, imam pravo 3 minuta, čovjek je dao krivi navod. Ne može. Nije krivi navod. Je krivi navod dao. Pa dozvolite mi da kažem, nemrete vi znaš što ću ja reći. Vi, pa da ste mi dobiti ljudi. Pa ne može tako. Ajde, recite, ali znači ponovno spotrebljavate. Ne, slobodno. Znači, jeste. Ne, ne, jeste. Evo, na svoj obraz vam sad. Ne, nemojte mi, molim vas na svoj obraz, ja imam pravo na isprava krivog navoda, imam pravo tri, molim vas, imam pravo 3 minute govoriti. Vi meni ne dozvoljavate ni izaći, ni jer sami implicirate što ću govoriti. Sada što ste pričali na početku. Ne, ja, ne, nije. Slažem se da nije. Pa naravno da ću završiti, ali nemojte mi dozvoliti, ne možete me u pola rasprave, e gotovo, sad više nećemo i šuti. Nije to u redu. Pa izašli smo, ali izašao je gospodin koji je ovdje pričao, objasnio se. Moram i ja objasniti. Dakle, trebate kad tako govorite, onda navesti sljedeće stvari. Naši domovi zdravlja su opredeljeni za sistematske preglede. Domovi zdravlja, ako ćemo sad pričati kako je sve po zakonu, kako je, naravno, sve je po zakonu, sve se namjesti. Dom zdravlja digne cijenu. Vi dogovorite s poliklinikom, sad ću vam reći, central. Da ona da cijenu, joj je bio, javite kolika treba biti cijena. I poliklinika centra 3 od 4 sistematska dobi, je li tako? 3 od 4. I onda, kazite, to je sasvim slučajno od zastupnika tu poliklinika. Pa to je normalno, ljudi moji? I vi meni sad kajete sve po zakonu, pa zakoni se namjeste. Evo danas izglasamo zakone pa mijenjamo kako vam odgovara. Dakle, vi ste, i vi meni sad kajete natječaj, taj po zakonu, javna nabavka, išlo sve to. Ma išlo je sve ste namjestili. I to svako ovdje zna, ovo je postoji. Logički, logički. Vi ste u sudu već sad. Ne treba ovdje sudu, ovdje treba samo zdrav razum. Znači, dom zdravlja opremljen za sve uraditi, ali je skladnije da to radi poliklinika u vlasništvu zastupnika. Ma dajte, ljudi, molim. Eto, sad ste rekli, ima li još iko više da se javlja? Nema. Zaključujemo raspravu i nacrt zakona o udrugama u županiji Zapadna Hercegovačkoj daje naglasak. Tko je za da se usvoji? Ima li netko protiv? Suzdržan? Konstatiramo da smo jednoglasno usvojili nacrt zakona.